Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u emisiju Umjetnost. On je jedan od onih koji smatra da glazba liječi. Okušao se u sviranju, dirigiranju, kompoziciji, vođenju orkestara. Osim toga, najvažnija mu je stavka u biografiji to što radi na tome da mladi zavole glazbu. S nama je danas profesor Jakov Jurić. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan, još bolje vas našli. Evo, profesore Juriću, za početak, imali ste zanimljive prve glazbene korake, čak i prije glazbene škole pokazivali ste veliku volju i želju za pjevanjem, za sviranjem. Možete li nam reći kako je zapravo izgledao taj vaš prvi ulazak u glazbene vode? Pa, za početak, to nije baš bilo toliko kako većina ljudi zamišlja, jer ja sam svoj prvi prijemni odradio u maloj školi u Solinu. I za svoju prvu pjesmu sam izabrao pjesmu Sex Bomb. Naravno da nisam znao šta to znači, ali svojim šarmom sam uspio proći dalje. Iako sam znao samo ovaj mali motiv otpjevati, koji sam ponavljao naravno minutama, dok mi nisu rekli dovoljno. Shvatili smo, super ste, možete doći. I tako, i onda nakon toga sam, nakon godinu dana u školi, u Solinu sam krenio u glazbenu školu u Splitu i tamo sam se školovao kod profesora Jakše Gilića u klasi trube i kod profesorice Magde Poklepović na solfeđu. Je li vaša obitelj također glazbeno talentirana i jesu li oni možda utjecali na vaš izbor? Pa je, zapravo mi smo uvijek na raznim putovanjima kao obitelj pjevali i u autu i tako dalje. Moj otac je pjevao u crkvenom zboru, mama također, sestre, braća su isto pjevala, uvijek, kod nas uvijek pjevalo jednostavno ili u tim nekim amaterskim sastavima ili naravno kući dok se kuha i dok se igra, uvijek je bila pjesma. A kako ste se odlučili za trubu? To je instrument koji nekad zna u klasi imati nešto više učenika, nekad je zbilja malo. Što je vas ponukalo da se baš odlučite za trubu? Pa to su me pitali na samom prijemnom, zato što obično se učenike mora nagovarati da dođu svirati trubu. Ali ja i mama smo gledali jednom nekakav koncert na televiziji. Naravno da se ne sjeća ni one ni ja ko je svirao i koja je skladba bila u pitanju, ali uglavnom tamo je bila truba i sad mi nismo znali kako se to baš kaže. Mama je rekla to je trumpeta i onda kad sam došao prvi put, kad su me pitali šta želiš svirati, sam rekao želim trumpetu svirati, oni su rekli mi taj instrument nemamo. Ali naravno trubu sam dobio, tako da, evo. Kako ste se snalazili paralelno u osnovnoj i srednjoj školi i u glazbenoj školi? Je li vam bilo teško balansirati s tolikim obvezama? A s obzirom da sam počeo još od malih nogu u obe škole, nije mi to zapravo bio neki šok, ali ipak je srednja glazbena škola bila jako, jako zahtjevna, pogotovo prvo polugodište kad sam išao paralelno u dvije škole. I mislim da to razdoblje svakako ne bih volio ponoviti u smislu obaveza, jer je stvarno bilo jako zahtjevno, ali također i prodonosno, jer tad sam počeo ulaziti u taj svijet glazbe ozbiljnije. Počeo sam se osjećati prvi put kao glazbenik, kao dirigent, kao trubač i tako. Jeste li možda nekada imali i druge opcije, odnosno druge planove, ili je uvijek glazba nekako pretezala? Možda u srednjoj školi jeste razmišljali o nekim drugim zanimanjima? Pa jesam. Meni je zapravo jako dobro išla matematika, fizika i tako. Također, jako sam i tehnički tip i volim raditi s rukama. To mi je bila recimo neka alternativa ako ne uspijem upisati akademiju, da možda se posvetim recimo matematici. A kako je izgledao sam upis glazbene akademije? Svima je poznato da su teški prijemni ispiti, da ljudi često otputuju izvan svog rodnog mjesta, jer ondje nemaju mogućnosti upisati svoj instrument. Kako je kod vas izgledalo? Da, to je duga priča, ali ukratko, ja sam se odlučio ići u Zagreb na prijemni i tamo nas je bilo iz Hrvatske, mislim da 11. I te godine se primalo dvoje studenata. Ministarstvo jednostavno imaju dva profesora u Hrvatskoj i nisu imali mogućnosti raspisati
te godine za više, ja sam bio treći na prijemnom. I za jedan mali broj bodova sam bio iza drugog, položio sam prijemni i tako dalje, ali nisam uspio upisati u Zagrebu. I recimo to ljeto sam bio na seminaru kod profesora iz Ljubljane, koji me je pripremao kroz tih par dana u ljetnoj školi u Solinu za prijemni u Ljubljani i pozvao me da dođem gore pa da vidimo, da probam. Tako da otišao sam u Ljubljanu na prijemni također, tamo nas je bilo 14, ali evo, tamo sam uspio upisat i sreća za mene jer stvarno Ljubljana je predivan grad, Slovenija općenito je predivna država, a profesori da ne pričam, osjećao sam se predivno baš na samom fakultetu i pogotovo to što konačno sada radim samo ono što stvarno volim i tome sam se mogao posvetiti. Ali niste vi studirali samo u Ljubljani, kasnije ste završili u Beču, bili ste i u Zagrebu, u nekoj potpuno drugoj branši. Možete li nam nešto i o tome reći? Da, zapravo u Zagrebu, prije Zagreba sam bio u Požegi na vojnom roku, a u Zagrebu sam bio na vojnoj akademiji i završio sam za specijalistički smjer za časnika. Uglavnom, da bi postao glazbenik u vojsci, nije dovoljno samo biti glazbenik, završiti akademiju, nego trebaš proći te neke razne obuke vojne. I to je jako zanimljivo iskustvo. Mogu reći da me iznenadilo pozitivno, zato što nisam se nikad predstavljao da ću ja kao glazbenik držati recimo pušku u ruci ili nešto slično, ali svakako za jedan rast, osobni rast, za pronalaženje discipline u životu, za također, recimo tako, nekog reda, muškosti, svega ostalog, vojska je jako, jako dobra i zahvalan sam za to razdoblje koje sam imao u životu i priliku za takvo učenje. Kakav je bio osjećaj svirati u orkestru Hrvatske ratne mornarice? Kako ste se slagali s kolegama? Kako je izgledao repertoar? Općenito, kako ste se snašli? Da, to je također jedno skroz drugčije iskustvo nego što sam imao do tad. Prvo zato što si ponosan i zato što nekako to svoje osjećaje prema domovini, prema samom svom narodu, sad možeš nekako pružiti, pokazati drugima. A također i nalaziš kolege koji slično razmišljaju, koji su završili isto što i ti, a opet su u vojsci. I tako da tu je recimo zanimljivo što malo je drukčija ta postrojba, je drukčija od ostalih, jer ipak si tu više kao obitelj, više si puno vremena provodiš i na putu i na koncertima, nekad po desetak dana na turnejama i tu se stvarno razviješ neke odnose jako, jako intimne, jako prijateljske. Kako ste na posljedku, pored svih tih obveza, još odlučili da bi bilo vrijeme baviti se i dirigiranjem? Jeste li imali tu želju već prije? To ipak podrazumijevalo i studij u drugoj državi. Je li vam to sve skupa bilo teško? Pa, dirigiranje meni uvijek bilo pri srcu. Ja sam sa 17 godina osnovao jedan zbor u kojemu sam, počeo rast kao dirigent. Tu sam imao svoje prve taktove mahanja i od tad jednostavno ta ljubav da ti stojiš ispred orkestra, stojiš ispred zbora je neopisiva jer ti si nekako kreator zvuka. Možda nisu tvoje kompozicije, ali ti si taj koji zapravo si kao DJ za mix pultom i radiš konstantno neke balanse, stvaraš neke nove zvukove, ono što želiš zapravo možeš dobiti, i to je poseban doživljaj. A kako gradite autoritet kao dirigent? Pogotovo zato što ste radili s vrlo različitim uzrastima. Pa moj je uvijek cilj da to radim preko znanja, a ne preko nekih drugih tehnika. Svakako da moraš biti prvo pedagog. Znači, pogotovo u amaterskom svijetu nemoguće je doći na probu i ljude tjerati, jer jednostavno u današnje vrijeme teško je doći do ljudi koji su zaljubljenici u glazbu i koji će uz današnji tempo života izdvojiti vrijeme za dolaziti na probe, a uz to moraš jednostavno njima i omogućiti da se oni dobro osjećaju tu. Također i rad sa profesionalcima ili djecom koji to tek će postati,
isto je drugčiji nego rad s amaterima, ali je važno da oni zapravo osjete kod tebe tu jednu privrženost toj glazbi, da osjete tvoju ljubav prema tome, da osjete koliko tebi to zapravo znači sve skupa, što ti osjećaš. To je često teško izreći riječima, ali to se vidi u pokretu, vidi se u odnosu prema glazbi, u tome što ti zapravo izražavaš svojim mimikom i tako dalje. Je li netko od profesora možda utjecao na vas svojim metodama rada ili ste razvili svoj potpuno specifičan stil, pogotovo u dirigiranju? Puno je profesora utjecalo. Je, to stvarno je. Evo, recimo, mogu stvarno spomenuti mog zadnjeg profesora iz Beča, profesora Kristijana. On je jako puno utjecao, prvo kao osoba na mene, a onda i kao dirigent, jer inače on iz poznate austrijske obitelji glazbene. Dirigent je na konzervatoriju Richard Wagner u Beču i također svira, čelist je u Bečkim simfoničarima, i on kao takva osoba za mene bi trebala biti neko ko je tamo, jako nedostižan i tako dalje, ali on je uvijek, znači, otvoren, uvijek nasmijan, uvijek spreman za šalu, na pravi način podučiti studente i tako dalje. On je doslovno enciklopedija glazbena. A s druge strane, toliko jednostavan i toliko praktičan da od njega se zaista može mnogo, mnogo naučiti kao dirigent. Jeste li možda mijenjali svoj dirigentski pristup kad ste dirigirali primjerice orkestru u glazbenoj školi Josipa Hacea i kad ste dirigirali odraslim, vrlo ozbiljnim europskim orkestrima? Mijenjali se tu nešto u vama ili zapravo uvijek ostajete isti? Osobnost ostaje uvijek ista, ali pristup definitivno je drukčiji. To je nebo i zemlja. Znači, rad sa djecom zahtjeva, ja bih čak rekao, puno više ovih pedagoških sposobnosti, puno više i strpljenja, didaktičkog pristupa. Dakle, nije toliko važna glazba, odnosno znanje o glazbi, koliko je važan ovaj drugi pristup, ljudski pristup. Jer ipak mi tu nismo samo netko ko njima da informacije, netko ko ih uči, to je važno, ali mi smo njima zapravo odgojitelji i to je ono što je puno važnije od svega drugoga. A što se tiče orkestara drugih, na primjer što ste rekli, europskih, to je sasvim drugo. Znači, tad zapravo kao dirigent i dolaziš do nekog, ajmo reći, do neke satisfakcije glazbene, jer prvi put radiš tada sa izvrsnim profesionalcima s kojima možeš dobiti sve to o čemu si uvijek sanja da možeš dobiti s orkestrom. I sad problem je što također to i nosi posljedice. Nije dovoljno doći i stati pred njih i raditi na nivou s kojim si radio do sad. Znači, to je potpuno drugi nivo za koji se treba spremiti kako psihički, tako i glazbeno. Moraš toliko upoznat biti sa svakim detaljem, sa svakom notom i tako dalje. Recimo, kad dođeš pred takav orkestar, nemoguće je imati partituru ispred sebe i čitati s njima. Ti moraš stvarno znat, ako dirigiraš pola sata glazbe, ti trebaš svaki ton znat kada je šta i to. Možeš si malo pomoć uz notni zapis, ali jednostavno nemaš kad. Znači, uz takav orkestar, uz toliko mogućnosti, trebaš biti 100% siguran u tekst, u sebe, u svoju tehniku dirigiranja, zaista je to zahtjevno. Kako su reagirali na vas? Oprostite što sam prekinula. Jesu li bile dobre reakcije na vaše dirigiranje? Ne na početku, ne. Znači, ja sam se to mi je bio veliki šok. Zato što dobio sam ispred sebe jedan od najboljih europskih orkestara, Prašku filharmoniju, i oni su mi, dirigirao sam Beethovena, dakle, petu simfoniju, prvi stavak, koja traje 9 minuta. Mislim, taj prvi stavak traje 9 minuta i u tom prvom stavku ima jako mnogo mjesta koja su zahtjevna za orkestar, jako, jako mnogo. I ja sam očekivao, ok, imam 15 minuta za raditi s orkestrom,
Nema problema. Prvo sam bio ljut na organizatore zašto sam dobio samo 15 minuta za tako zahtjevno djelo, a onda sam s njima to odirigirao i u tih 9 minuta oni nisu pogriješili jednom. I sad, prva stvar, ja ne znam šta bi radio s njima. Znači, glazbeno, muzički su napravili sve šta se treba napraviti, fraziranje, koloratura, odnosi u orkestru, sve, ruka, sve je tu. Dakle, oni su potpuno u tome. A s druge strane, ja još imam 6 minuta koji koštaju, bolje da ne pričam koliko. I sad, kaže meni mentor koji je tad sa mnom radio, Alim Šak iz Rus, kaže on meni, šta ćeš sad dirigirat? Kao, vidim da nema šta radit s njima. Ja pa nemam pojma, uopće ne znam šta bi sad dirigirao, nisam planirao da ću imat prilike još nešto uz to. I uglavnom taj prvi nastup s njima, odnosno ta prva proba nije baš prošla sjajno, nema veze, ali zato su oni meni pljeskali kasnije na drugim probama. Stvarno sam dobio pljesak i bili su jako, jako zadovoljni. Zadovoljni vašim napretkom ili odnosom prema njima? Pa ne znam šta bi rekao šta su bili, ali recimo prvi dan su pljeskali nekim kolegama koji su također dirigirali, meni nisu. A zadnji dan su pljeskali samo meni, drugima nisu. Eto, to vam je onda još veći kompliment. Pa sad, je li to dobro ili nije? Vjerujem da je. Je li vam se dogodilo, pretpostavljam s obzirom na situaciju koju ste opisali, da je nekad trema bila faktor u vašim nastupima i kako se općenito nosite s tremom? Pa ovisi zapravo o kojem dijelu se radi, ovisi koliko je toga, koliko je to zahtjevno i tako, ali mogu reći da kao dirigent imam veliku odgovornost, a s druge strane mi je to i veliki, veliki užitak. Tako da mislim da više taj užitak kompenziran sa stremom. Mislim da mi to čak i ne predstavlja toliki problem baš sama trema, ali svakako znaš da može svašta krenuti po zlu i da se može svašta dogoditi na samom nastupu i to je ono što trebaš biti spreman. A s druge strane, ako sebe zbog toga stavljaš pod stres, ako radiš nepotreban zapravo pritisak, neće pomoći. Jednostavno, trebaš se prilagoditi situaciji, moraš biti u tom trenutku ti taj koji smiruje druge, a ne da i orkestar taj koji smiruje tebe. U tom smislu je to zahtjevno. I od same tehnike dirigiranja koja zapravo mora biti usmjerena u relaksaciju orkestra na nastupu, a nikako da ih vodimo stresu, pa do toga da zapravo tvoja osobnost, tvoj stav, kad dođeš na uluje, uljeva neku sigurnost i zabavu zapravo orkestru. Tako da jednim dijelom je to gluma, jer ti jednostavno ne smiješ pokazati strah. Ne smiješ zbog drugih, ne zbog sebe, nego zbog drugih. A s druge strane je to i snalažljivost, odnosno iskustvo. Tako da dirigenti koji su dugo godina dirigiraju, zapravo oni možda nisu toliko tehnički napredniji od nekih drugih, ali iskustveno su jako u velikoj prednosti. Koliko vama vaše iskustvo pomaže sad u radu s djecom i kako općenito umiriti dijete u orkestru koje možda ima neku situaciju, recimo blokade pred nastup? Jeste li imali takve slučajeve i kako ste ih rješavali? Pa jesmo. Mi obično kad imamo važne nastupe radimo također prije toga, radim s njima motivacijske govore i ponekad radimo i relaksaciju, radimo razne meditacije i tako. Naravno da su djeca drukčija nego mi odrasli i ti ne znaš šta se djetetu taj dan dogodilo i kako će ono odreagirati u nekom trenutku i nikako nije dobra ljutnja na samom nastupu. Na probi da, na probi je čak i poželjno da od njih se traži maksimalno. Ne na krivi način, ali na pravi način. Mislim, sa pravim metodama, s tim da kad dođe nastup, definitivno mislim da to treba biti prvo i osnovno zabava. I da oni, ako se bilo šta i dogodi, ako oni naprave neku grešku, ako nešto pođe po zlu, oni moraju znati da su oni prvo zaštićeni od mene, a onda i da im se ništa ružno neće dogoditi. Jednostavno, to je normalno. To je normalno da se svakome dogodi loš dan, da neko zablokira, da neko
Ne znam, ima svakakvih situacija životnih i to treba razumjeti. Vi ste u glazbenoj školi, dakle tu i na prvoj crti borbe i u biti znate i psihološki pristupiti svoje djeci. Kakva su vaša iskustva s njihovim motivacijama za upis glazbene škole? Što vam najčešće izdvoje kao argumente za upisivanje glazbene škole? Različito je, ali definitivno među nama vlada jedna atmosfera drukčija nego možda u drugim školama. Samim tim što se tu nekako imamo veliku poveznicu u ovom našem fahu. Tako da, ne znam šta bih rekao baš za motivaciju. Više je to nekakav slijed logični. Njihova ljubav raste već u osnovnoj glazbenoj školi i zapravo srednja je nekakva odluka, ajmo tako reći, da oni postanu glazbenici, odnosno da se počnu zbiljnije baviti s glazbom. Tako da u osnovnoj školi upis sam je naravno zato što dijete voli glazbu iz raznih, a u srednjoj školi je više zbog toga što želi više produbiti svoje znanje, što želi okušati se zapravo, ajmo tako reći, malo profesionalnijem načinu rada i svakako zato što ima ljubav prema glazbi, što osjeća veliku privrženost. Jeste li kod njih, osim ljubavi prema glazbi, uočili neke osobitosti u odnosu na druge učenike, možda karakter? Da, oni svakako su osjetljivi, definitivno, i pristup prema njima treba biti drukčiji nego možda u drugim školama ili nekim drugim karakternim različitostima. Recimo, kod njih nećete baš uspjeti ako se derete, ako koristite nekakve metode zastrašivanja i tako dalje. Mislim, uspjet ćete u tome što će oni početi vježbati, što će oni to shvaćati ozbiljnije, ali moj prvenstveno cilj nije zapravo to, nego zabava. Moj prvenstveno cilj je zvuk. Znači, ako vi želite od nekoga dobiti određeni zvuk, boju, da on živi za to, da on gori za tu glazbu, onda to nije baš, nećete baš dobiti sa svikanjem ili sa takvim metodama. Tako da, evo, taj neki drukčiji definitivno karakter, osobine neke ljudske također, što ja pokušam kod njih poticati, i odgovornost, i samostalnost, i da oni zapravo znaju koliko znače i meni, koliko znače svakom svom kolegi kad dođu ili ne dođu na orkestar, to je zapravo su posebni. Evo. To ste izdvojili kao bitnu premisu i na jednom stručnom skupu, da je svaki vaš mali glazbenik poseban, a rekli ste i vrlo zanimljivu rečenicu kojom smo zapravo i počeli ovaj razgovor, a to je da glazba liječi. Jeste li osobno doživjeli tu ljekovitu moć glazbe na vlastitoj koži ili je to možda nešto što je proizišlo iz rada s vašim učenicima? Pa prvo osobno, da, to definitivno. Zato sam se i odlučio biti glazbenik jer, recimo, meni sviranje u orkestru i svi ti zvukovi različiti koji se stapaju jedno stvaraju sasvim neki doživljaj koji ne možeš baš doživjeti. Ne možeš nešto slično doživjeti nigdje. Možeš i vizualno, možeš i na neki drugi način, ali auditivno zapravo teško da možeš kao baš u glazbi, kao slušajući orkestar, ajmo reći. I ako je ovo što smo pričali, ako je zvuk pravi, ako se na pravi način i odnosi prema glazbi, to se osjeti. Osjeti se kod orkestra, osjeti se kod izvođača, bilo kojeg, i to je ono što zapravo liječi. Šta dođeš i osjetiš kako ti se dlake dižu polako i kako zapravo postaješ cijeli uronjen u nešto sasvim drugo, nešto onostrano. I to je ono što te liječi, to je ono što te vadi izvan ovog svijeta i zapravo ti pomaže da postaješ u punini biće ljudsko. Jesu li vaši kolege na sličnom tragu s tim ljekovitim očima glazbe i općenito? Koliko zapravo držimo do tih aspekata koji ne pišu u notnom zapisu? Što biste vi rekli na temelju vašeg profesorskog iskustva? Pa jako mnogo kolega zapravo se trudi na taj način približiti djeci. Prvo kroz priču, pa onda i kroz sami način. I ono što mene fascinira je
odnos, dakle, do mojih kolega i s mojim kolegama trenutno na poslu je zapravo upravo nekako kao da nas ta glazba na jedan način i smiruje i ono, čini boljim ljudima, ajmo reći. Jer u svim tim odnosima se može naći, naravno, razmirica, može se naći svega, ali nekako opet je to velika, velika razlika, ne znam, kad uspoređuje neke druge odnose međuljudske, definitivno je glazba ta koja, ali ajmo reći da glazba može utjecati negativno, nije samo pozitivno, tako da ima raznih, mi sami također možemo sebi izabrati u kojem trenutku želimo da nas glazba oplemeni, a možemo izabrati da djeluje destruktivno također na nas. Mislite li pritom možda na glazbene izbore i žanrove koji vas nekako vuku na pogrešnu stranu ili ako sam dobro shvatila? U jednom dijelu da, ali također i moramo biti svjesni svoga stanja u nekom trenutku u životu. Ako nam se dogodi, ajmo tako reći, neki smrtni slučaj obitelji, znate sami da nije dobro slušati određenu melankoličnu glazbu koja će vas još dodatno zapravo, ajmo tako reći, uvesti u to stanje beznađa, a s druge strane imate predivne glazbe od recimo Jerume ili šta znam Mozarta koja može izvrsno djelovati na raspoloženje. A također imate i glazbe koja je, ajmo mi tako reći, trash glazba, koja je, može izvrsno djelovati na neki drugi način i kao zabava i kao opuštanje i to isto ne mora biti loše, to može biti izvrsno za provod, za neke druge stvari. Sviđa mi se šarolikost tih glazbenih izbora koji ste sad spomenuli, o tome ćemo svakako još razgovarati, a sada ćemo se kratko odmoriti uz ovaj tjedni prilog. Povodom 100. godišnjice rođenja Miljenka Smoje, najvećeg kroničara Dalmacije, autora Velog i Malog mista, Split je 2023. proglasio Smojinom godinom. Njegov lik pronaći će se na poštanskim markicama, a očekuje se i postavljanje kipa ovog Dalmatinca koji je, kako kažu organizatori, zadužio Splićane. Evo i što je odbor obilježavanja Smojinih 100 u organizaciji grada Splita pripremio za ovu godinu. Pogledajmo prilog. Miljenko Smoj rođen je na Valentinovo 1923. godine u splitskom Velom Varošu. Umro je 25. listopada 1995. a tih 90. godina pronašao se na meti nacionalističkih napada, iako je živio prema mantri svog meštra iz Velog mista, neću politiku u svoju butigu. Obično me pitaju kako je Smoje živija. On je odrastao u Varošu koji je tada bio izrazito siromašni kraj, Varoš koji je imao 75% nepismenih, to naglašavam zato jer su mu i roditelji bili nepismeni. I izrasti u najvećeg kroničara i pisa Splita i Dalmacije, to je ipak čudo. Navešću samo jedan primjer šta mi ga je on spomenio. Govori o odrastanju u takvom okruženju, socijalnom, kulturnom. Jednom prilikom, nakon drugog rata, na rivi je bio vatromet i on je sluša razgovor njegove matere Mare sa prijateljicom. Komentar ide, jo Mare, koji lipi vatropir. A ova ne govori, ludo, ne reče se vatropir, ovo ti je vatropolo. Eto, iz te sredine izrasta naš veliki Smoje. Sada, godinama nakon, Smoje će od Splita dobiti ono što zaslužuje. Cijelu godinu posvećenu samo njemu i njegovom dijelu. Među izložbama, zabavnim večerima, predavanjima, bit će i premijera predstave Velomisto u Splitu i u Zagrebu u aranžmanu kazališta Komedija. U ožujku ćemo svi zajedno, nadam se, iz odbora otići na ovu premijeru Velog mista u Zagreb, u Komediju. A potom, u cijeloj ovoj Smojinoj godini imat ćemo jedan lepi dan, a to će biti, pretpostavljate, 8. ožujka, odnosno Dan žena, kad planiramo napraviti after work party. U travnju ćemo imati već neka još predavanja. Ono što je zanimljivo, Hrvatska pošta ove godine
među trojicu znamenitih Hrvata kojima posvećuje neke poštanske marke, uvrstila je i Miljenka Smoju, tako da ćemo imati promociju te poštanske marke. Imat ćemo neka zanimljiva predavanja o Smojinoj familiji, o tome koliko je Smoje posvetio pažnje vinima u svojim djelima. O tome će na jedno će govoriti Nepo Kuzmanić, drugo poznati enolog Željko Bašić. Pa onda ćemo kroz Sudamiju također ispreplest šta više. Recimo i sportski klubovi će se uključiti tijekom godine, pa će tako HVK Gusar posvetiti jednu regatu s mojim. Hajduk priprema također na Starom placu jednu utakmicu. O tome ćemo sve kad se malo približimo, jer duga je godina. Zbog svega što je Smoje učinio za grad Split i za cijelo ovo područje, odluka da ovu godinu posvetimo njemu bila je jednostavna i logična. To je posveta njemu, Splitu, onakvim kakav ga je on zamišljao i onaj kakav Split i danas živi u svima nama. Nadam se da će nas ova godina okupiti. Ona će biti godina u kojoj će biti vjerojatno i malo i dišpeta, malo politike, emocije, karanja i svega drugog što je u biti i obilježava Split onako kako ga je Smoje vidio i opisao. A se nadam da će najviše biti smijeha i zabave i veselja. Najvažnije je da budemo otvoreni, dobre volje i da pokažemo da držimo do ljudi koji su ostavili neizbrisiv trag u našem splitskom i dalmatinskom identitetu. Sve događaje koje radimo, to su događaje za naše građane, ali kao i uvijek sve što radimo u ovom gradu, gradimo za građane grada Splita, onda će biti dobro i za naše goste isto tako, koji sve pozivamo da dođu na sve te manifestacije. Na Smojin rođendan bit će otvorena Smojina soba u gradskoj knjižnici Marka Marulića u Žrnovnici. Cijela priča o zavičajnoj kući gradske knjižnice Marka Marulića u Splitu započela je 2019. Dobili smo privatnu knjižnicu Jakševija Menga, dobili smo ostavštinu Ljube Stipišića Delmata, otvorili smo knjižnicu Dalmatina. 2020. dobili smo određena sredstva za uređenje i knjižnice Žrnovnica, Miljenka Smoje u knjižnici Žrnovnica, i prvo što smo nakon toga napravili to je da smo kontaktirali našeg Feđu i Feđa nam je znači ustupio autentičnu Smojinu sobu, znači kauč, dvije makinjete na kojem je ispisao sve one stranice, serije, filmov i sve ostalo. I evo, dok mi sad tu pričamo, upravo u tom uređenom lijepom prostoru u knjižnici Žrnovnica unose se restaurirane Smojine stvari. Naravno, Dinko Peračić, arhitektonski biro ARP, nas prati od početka, od knjižnice Dalmatine do ove spomen sobe i naravno unosi nešto novo, suvremeno, neki novi tač, lipa splitska rič, jel tako? Tako da dođite, prostor će stvarno biti atraktivan, soba će biti, ja mislim, atraktivna. Ono što smo mi htjeli na neki način zahvaliti našim Feđi, to je da smo ostavili taj neki osobni doživljaj Feđin u toj cijeloj sobi. Uskoro će se realizirati i postavljanje Smojina spomenika na Matejušci. Naš je stav da spomenik bi se trebao postaviti ove godine, i da bi to trebao biti centralni događaj, biti obilježavanje godine Miljenka Smoje. Budući da imamo izabrano nagrađeno rješenje autora, šibenskog kipara Aleksandra Guberina još iz 2009. godine, ali je nažalost kipar nedavno preminuo i nije dočekao realizaciju, mi smo sada u razgovorima s njegovom obitelji da i sa autorima, nasljednicima, da vidimo kako to najbrže možemo realizirati. Učinit ćemo sve da se sve procedure ispoštuju i da se taj zaista spomenik realizira i da se realizira prema tom rješenju i da se postavi na Matejuški. Sve ovo što se zadnjih mjesec dana događa oko Smoje, to je za mene najluđi i najljepši san. Mislim da bi i najveći znanstvenik 20. stoljeća, Sigmund Freud, koji mu je bila specijalnost snovi, a uz to i bio je naš sugrađan jedno mjesec dana, teško bi objasnio šta se ovo dogodilo u ovako kratko vremena, je li to kopernikanski obrt, ali eto, od 95. godine kad je Smoje umro, stotine ljudi me je zaustavljalo i dobronamjerno predlagalo, amo kad neće politika, amo mi skupit šolde za Smojin spomenik.
tu je bilo i dobrostojećih ljudi i to ne bi bilo problema, ali ja sam uvijek bio protiv toga, jer Smoj nije zaslužio milodare ni lemozinu. I evo, 30-ljeća smo čekali da na čelo grada dođe čovjek koji po svoje mišljenje ne treba ići u Zagreb. Hvala gradonačelniče Puljak, hvala i svim gradskim vijećnicima na toj odluci da konačno imamo spomenik. Obilježavanje Smojinih 100, kako je nazvana Smojina godina, započet će otvaranjem izložbe u fotoklubu Split. Poštovani gledatelji, dobrodošli natrag u emisiju Umjetnost. Razgovaramo s profesorom Jakovom Jurićem. Osim svih projekata koje smo do sad spomenuli, radi se još dodatno s mladima osim u glazbenoj školi Josipa Hacea, voditelj ste Glazbe Split. Možete li nam nešto reći o tom projektu, kakvi su to glazbenici, što svirate i što možemo očekivati u ovoj godini? U Glazbe Split imamo malo drukčije, ajmo tako reći, ljude raznih struktura društvenih, koji nisu izričito profesionalci. Većinom su to amateri koji su završili nekakvu glazbenu školu ili imaju nekakvo glazbeno obrazovanje, ali imaju također i tu ljubav i potrebu za izražavanjem u orkestru. I eto, nas ima trenutno 50-ak na popisu, ali korona je bila jedno razdoblje koje nas je onako dosta razdvojilo, gdje smo imali pauzu od više od 2 godine od koncerata, s tim da smo se mi trudili imati nastupe na otvorenom, imati nastupe u toj nekoj formaciji više marching benda nego koncertnog orkestra, ali sad se ponovo trudimo sastaviti, sad se ponovo trudimo također krenuti u ovaj koncertni opus. Čini mi se da općenito kao profesor i pogotovo kao dirigent volite i taj otvoreni prostor, niste se isključivo bazirali samo na nekakvu koncertnu dvoranu. Dakle, s Glazbom Split preferirate takav način sviranja. Radili ste i to s djecom u glazbenoj školi Josipa Hacea. Kako reagiraju Spličani na to kad iziđete na ulicu i prezentirate im klasičnu glazbu? I ne samo klasičnu. Pa malo nas je bio strah, iskreno, kako će reagirati na recimo Mozarta, na Peristilu, bez ozvučenja i tako, ali zapravo je bilo izvrsno. Znači, mi smo oduševljeni kako su ljudi, pogotovo stranci u tom trenutku, u 10. mjesec odreagirali. To je baš bilo posebno iskustvo. Samo sviranje na otvorenom i sa glazbom Split je izvrsno jer možeš biti sa takvim sastavom mobilan, možeš izvoditi razna dijela, a ne sjediti, recimo, imamo note, doduše oni su sitnije su i tako, imam posebne stalke za njih. Za svaki instrument ima baš svoj poseban stalak i onda mi možemo i šetati, možemo koračati, možemo imati koreografiju i tako dalje. I recimo, zanimljivo je, radili smo ponekad i suradnje sa Kudom Jedinstvo, pa smo svirali splitske plesove, oni su isto također na Peristilu. I tako, ima tih raznih suradnji. Prošle ste godine objedinili nastup orkestra i s baletom i zborom glazbene škole Josipa Hacea na Peristilu. Je li vam bilo teško istovremeno upravljati trima malim mašinama i kako su općenito se djeca snašla kad su znala da idu, bilo je koliko, mislim, možda 12 sati, ne znam, svakako otišli ste kad je bilo mnogo ljudi. Kako ste se općenito snašli? Jesu li se djeca bojala tog nastupa? Mislim da smo se više bojali mi profesori nego djeca. Najviše iz ovog razloga što ste spomenuli, masovnost. Znači, teško je stvoriti prostor u tom trenutku na Peristilu, jer ljudi jednostavno slikavaju, ljudi su svugdje u nekom svom elementu. I sad mi smo došli na ideju da mi njih nekako upozorimo na nas. I onda smo napravili flash mob i počeli smo tako da jedna grupa djece je krenula iz jednog pravca na Peristilu i stvarala, tako rekuć, buku i neki performans, a druga grupa djece se polako slagala i gurala s druge strane ljude i gurala ih u jednom drugom smjeru. I kad smo se spojili, onda smo izveli pjesmu Dani zajedno sa zborovima i sa orkestrom i onda su nam se pridružile i balerine. A balerine su sebi napravile prostor tako da su se uhvatile za ruke i lagano su pogurivale su ljude unatrag. I evo, snašli smo se tako da.
Sada sam se sjetila nečega što ne smijemo zaboraviti spomenuti, a to je da ste vi kompozitor i radite naravno sa svim svojim uzrastima i pišete za njih. Imali ste vrlo zapažen nastup, odnosno već nekoliko nastupa, izvedba vaše Betlehemske priče. Možete li nam reći kako ste došli na tu ideju i koji je bio koncept iza toga nastupa? Pa ovako, na tu ideju zapravo došla ravnateljica naše glazbene škole Vesna Alebić i ona je pitala da li bi želio uglazbiti stihove koji su namijenjeni za slikovnicu jednu Božićinu. Stihove je napisala Asija Kale, koja je također naša suradnica u školi. I meni se to činilo izvanredna prilika da zapravo spojimo ansamble i da napravimo nešto svoje, nešto kreativno. I tad sam počeo to pisati i onda sam došao na ideju, pa čak zašto ne bi napravili kao mini operu, da djeca nauče šta to znači biti solist ispred orkestra, šta to znači biti u ulozi zbora, solist u orkestru, šta to znači biti u takvom ansamblu ili kao plesač, ili kao pjevač, ili kao instrumentalist. I onda sam nekako osmislio koncept i radili smo malo po malo, to je trajalo možda godinu dana, onda smo prvi put to izveli u koncertnoj verziji, u Spaladiju Mareni i onda ove godine konačno i u ovoj verziji kako je u originalu zamišljena kao, ajmo tako reći, dječja opera. Bili ste i u šibenskom HNK-u, spomenuli ste Spaladiju Marenu, to su respektabilne velike pozornice, pogotovo za dječji zbor i orkestar. Kakve su bile njihove reakcije? Pa oni su prvo bili presretni, ali mislim da njima čak nije to toliko značilo ono Spaladiju Marena, HNK Šibenik, koliko je značilo putovanje sa kolegama. Jer recimo u autobusu kad smo se mi vraćali, to je pjesma bila konstantno. Znači tih sat vremena iz Šibenika, nezaboravnih sat vremena, gdje su oni po ekipama pjevali u autobusu, gdje su slavili. To je nevjerovatno koje to veselje bilo među njima. Imate još jednu točku u životopisu koje se naprosto moram dotaknuti, jer koliko se dirigenata može pohvaliti činjenicom da je dirigiralo Torcidi. Prisjetimo se tog fantastičnog iskustva. Evo, ja sam tada slučajno kao obična gledateljica iz Torcide svjedočila tomu. Kako ste se našli u toj priči s Hajdukom iz Torcida? Pa oni su nas zvali nekoliko puta tako za neke suradnje i sa vašim kolegom Damirom preko udruge Naš Hajduk. Smo stupili u kontakt i oni su došli na ideju da kad se bude otvarao memorialni park, da zapravo napravimo neki performans sa nekom Hajdukovom pjesmom. I naravno da meni to uvijek izazov, wow, mogu biti opet kreativan, možemo opet neki show napraviti. I onda smo to počeli, zajedno smo to počeli raditi, pa smo mjerili gdje će biti orkestar, koliko ima mjesta, kako ćemo sakriti ovo, ono, kako će to sve izgledati. To je bilo izvrsno, a najbolji dio od svega je bio upravo to što kažete. Oni su rekli, mi ćemo njima reći, znači navijačima, da oni moraju pjevati s vama. I nismo imali naravno jednu probu. To je bilo ono nastup uživo, ko preživi pričat će. I onda sam ja naravno se poslužio motom našeg pjevača Miše Kovača da pokrenem tu masu i to je bilo nezaboravno iskustvo. Dakle, dignuli ste ruke i oni su svi pjevali. Ne, to je bilo to. Svakako je završilo uspješno, mislim da imate jednu stvarno posebnu uspomenu, ali inače se vi znate odmaknuti od klasike i kroz neke druge glazbene žanrove koje volite svirati i izvoditi. Što još volite osim klasike? Ako mogu birat, onda je to definitivno fado. Fado je ono moja prva ljubav nakon klasike, jer mogu reći da je fado baš ono jako, jako visoko na mojoj ljestvici. A zato je zaslužan Ivo Perkušić, koji me pozvao prije par godina tako da sudjelujem u jednom projektu, da sviram s njima baš na Šibenskoj tvrđavi Barone. I meni je to jednostavno, kad sam prvi put zasvirao tu glazbu, kad sam prvi put čuo tu glazbu, jednostavno to je bila ljubav na prvi pogled. I to je to. Do sad ja sam spreman. Kad god Ivo kaže ono, svim srcem doći svirati, to je toliko zapravo, ne znam kako bi to opisao, jednostavno, to je to.
Dakle, osim glazbene škole u kojoj radite, osim glazbe Split koju vodite, svirate fado, plešete? Da, mislim, ali to je više ovako latino, salsa i tako bačata. Kad sve stignete? Pa evo, za neke stvari koje znače u životu se nađe i vremena. Imate li neke, ne mogu reći dugoročne planove, jer vjerujem da se to stalno mijenja s novim projektima, ali kako ste zamislili nadolazeći period sljedeću godinu? Jeste li možda već osmislili neke nove projekte, ideje koje ćete provesti sa svim svojim glazbenicima s kojima radite? Imamo već neke ideje. Imali smo nedavno sastanak u školi, jer planiramo sad u budućnost nekoliko godina da bi mogli se prijavljivati za određene projekte i da bi mogli zapravo bolje organizirati rad ansambala baš u školi. I onda je bilo smiješno jer ima dosta kolega koji stvarno svim srcem znači žele nastupiti sa ovim orkestrom, sa onim i tako dalje. I onda su me pitali, a kad je sljedeći termin, kad bi mi mogli s orkestrom s vama? Ja kažem, znate šta, ove godine smo puni, sljedeće godine smo puni, znači tamo za 2 godine bi mogli. Ohrabrujuće. I naravno da smo onda odlučili da ćemo početi lagano skidati sve te moje ideje i sve to što planiramo. Tako smo se sad usredotočili na nekoliko važnih projekata i recimo jedan od njih će biti njemačka opera baš mog profesora iz Beča, Kristijana Šulca, koju ćemo raditi u suradnji sa konzervatorijom Richard Wagner u Beču. I radit ćemo na njemačkom i na hrvatskom jeziku. I to će biti na jedan način europski projekt. Tako da plan nam je, evo on baš dolazi u Split i radit će sad i sa zborovima i orkestrom. Ali također ćemo mi to i sami vježbati do 10. mjeseca i onda krećemo u taj projekt zapravo punom parom. Dakle, morat ćemo još godinama pratiti kako se razvijaju vaši projekti koje ste isplanirali 2023. To je stvarno za svaku pohvalu. Daj Bože da bude. A recite, profesore Juriću, jedna možda poticajna misao za kraj koju biste rekli mladom glazbeniku koji je možda nekad i u dilemi nastaviti se baviti tim poslom ili ne, postoje određene poteškoće, trenuci, kriza. Što biste poručili takvom djetetu ili mladoj osobi? Pa ne bih samo preporučio glazbeniku, nego svakome ko u sebi nosi neki određeni poziv za bilo što. Krize svakako dođu. Ja sam isto imao svojih kriza, ali mislim da je svakako ta ustrajnost i taj cilj najvažniji od svega, jer nas često obeshrabre životne situacije, obeshrabri nas puno toga, ali cilj je predivan. Ako u nečem uspijemo u životu, to se ne može s ničim platiti. Hvala vam na ovoj inspirativnoj misli za kraj i želimo vam sve najbolje i puno sreće u svim nadolazećim projektima. Hvala također i vama. Poštovani gledatelji, hvala vam što ste gledali emisiju Umjetnost i do sljedećeg susreta. Srdačan pozdrav!